E sine, sad ću ja tebi pokazati kako se radi cicvara. Evo sad ću smanjiti vatru jer ne smije biti jaka. Vrhnje i to domaće. Moramo miješati. Znači mora biti prava domaća vrhnja. Sada ide unutra 2 žlice ulja. Soli. Dvije pune žlice. Može biti glatko, može biti oštro, nebitno. 2 žlice. Staviti 2 jaja. I to moramo stalno miješati. Evo Saša, sada se mora dodati voda. Vadeći vode. I stalno miješati. Se ne odvoji sama masnoća od vrhnje na površinu, a dolje ostane cicvara. Žuta je gore, a cicvara se spustila na dno. Prije ujela, dobro izmiješaj i sipaj po. Može stajati. Može stajati. Evo, pogledaj. Moramo pustiti da se masnoća odvoji. Mora biti dolje ona smeđa masa koja je isto ukusna što ljudi zgrebu i... Aha, evo, i ona se dolje stvara sad dok se odvaja ovo. Dok se odvaja, masnoća gore, ovo pada i dok ne miješaš, malo se uhvati. A to mora biti. Da se ne bune ljudi da je zagorilo. Znaš, da ti znaš njima objasniti. Eto ti, moj sine, cicvare. Dobro.